mikrofon preuzimaju Dejana Bijelić i Mile Popović, a nakon njihovog nastupa slušamo braću Pietlović. Dobro večer, dragi gosti. Ja sam već bio ovdje, a vi mene poznate. Evo, ja ću me mala Dejana, da zapjevala. Mala Dejana, što se tiče nje, samo prvu pjesmu zapjevala. Evo, odlučila je se da izađe na scenu večeras ovdje, među raju, malo je dijete. Ne zgodno i tako. Evo, ona će samo dapjeva pjesmu, dvije zapre pjesme. A 18. i 19. da znate, gostujem sa Marom, to je Devinske Love, 18. i 19. u Lazarevićima u Sočanici. Pa vas pozivamo da dođete. Thank you.
Hvala. Hvala lijepo, hvala lijepo. Ovo je naš odbornik. Dragi gosti, pozivamo vas opet, kažem, 18. i 19. u Sočanici, kod Željke Lazarevića. Biće Mara i ja, znači gostimo, evo, sama će biti ova djevojčica i ona će da malo Maru mijenja.